Gospodine, utvrdili smo od čega bolujete. U pitanju je dijabetes. To znači od danas ništa slatko. A dobro, doktore, ništa slatko, kako vi kažete. A seks, to može? Može, može, ali samo sa suprugom. Što, doktore, samo sa suprugom? A sa komšinicom? Jao, jao, pa fino smo se malo predogovorili. Ništa slatko.